Hvala lijepa Petre na javljanju, a mi ćemo sad kratko podsjetiti. Domagoj Milošević bio je gotovo nepoznat široj javnosti dok nije postao potpredsjednik vlade. U tom trenutku postaje predmet interesa i javnosti medija. Iz dana u dan izlazile su neke nove informacije o njegovoj tvrtki Pastor. Saša Kosanović ima priču o Pastoru i zakonu o zaštiti od požara koji je prošle godine stupio na snagu. Mali serviseri tvrde da je vlada zakonom pogodovala Pastoru koji je tako postao monopolist na tržištu vatrogasnih aparata te traže ocjenu ustavnosti. Podatak da tvrtka Pastor, koja se bavi proizvodnjom vatrogasnih aparata, kontrolira više od 80% hrvatskog tržišta, nikada nije bio tajan. Ono što nismo znali, otkrio nam je zahtjev za ocjenom ustavnosti. Njega su Ustavnom sudu podnijeli mali serviseri koji tvrde kako je Sabor donošenjem zakona o zaštiti od požara od Pastora stvorio monopolistu na tržištu. Prema odredbama tog zakona, serviser prijenosnih i prijevoznih aparata za gašenje mora za taj posao biti ovlašten od proizvođača. Kako Pastor i sam posjeduje servis, ne treba biti previše inteligentan da bi se zaključilo kako su mu saborski zastupnici omogućili izravnu korist, a mnoge manje tvrtke doveli na rub propasti. Prije donošenja zakona koji privilegira tvrtku njenog novog člana, hrvatska vlada nije kontaktirala Agenciju za zaštitu tržišnog natjecanja koja se jučer oglasila priopćenjem. U skladu s ovlastima, agencija prikuplja podatke i očitovanja od poduzetnika Pastor d.d. Licence za servisiranja prije donošenja zakona koji je Pastoru omogućio monopol izdavao je MUP, a sam Pastor u novonastaloj situaciji ne vidi ništa sporno. Pastor d.d. je u jednakoj poziciji kao i svi ostali proizvođači vatrogasnih aparata. Kako je to Pastor u jednakoj poziciji s ostalima, tim koji je sastavljao ovo komplicirano priopćenje nije odgovorio, tako da to ostavljamo vašoj mašti. Pravaš Pero Kovačević, koji je prije nekoliko dana podnio kaznenu prijavu zbog nezakonitosti u pretvorbi i privatizaciji Pastora, dijeli mišljenje malih servisera kako je Miloševićeva tvrtka monopolist. To nije ništa novo u Hrvatskoj. Mi znamo da se u Saboru donose zakoni gdje se stvara plodno tlo za korupciju s jedne strane, a s druge strane se određenima povlaštenima daje pravo monopola, kao što je ovaj slučaj bio. Ali vidljivo je da ti mali dioničari, odnosno ne mali dioničari, nego kooperanti, se boje javno govoriti o svemu tome, jer znaju da su u sustavu Pastora, pa sve što kažu doće do varijante da će izgubiti pravo za servisiranje i bilo kakvu suradnju, znači ostaju bez posla. Kovačević traži reviziju privatizacije Pastora koji je nekada proizvodio vatrogasne aparate upravo na ovoj lokaciji. Nakon što ga je otac Radenko i grupa bivših šefova u Pastoru koji su privatizirali tvornicu 2000. u dobi od 30 godina postavio za predsjednika uprave, Domagoj Ivan Milošević uz pomoć svoje druge tvrtke ovdje gradi stambeni kompleks. Radnici su preseljeni na novu lokaciju. Inače, državna revizija koja je utvrdila brojne nepravilnosti u privatizaciji Pastora otkrila je i da je tvrtku Penićev fond za privatizaciju procijenio za manje od 2 milijuna eura, iako samo građevinsko zemljište ovdje vrijedi više. Sam je Domagoj Ivan Milošević u svojoj poreznoj kartici prijavio između ostalog posjedovanje 14 stanova i 12 garaža. Evo kako je potpredsjednik vlade komentirao Kovačevićevu prijavu. Navode iz prijave potpuno odbacujem, riječ je o najobičnijem politikanstvu te zloporabi pravosudnog sustava u političke svrhe. Milošević je zaboravio napomenuti da Kovačević samo citira nalaz državne revizije iz 2003. u kojem su pobrojane sve nepravilnosti. Iako on tvrdi kako nema ništa s privatizacijom, u nalazu revizije stoji da Pastor godinama nije plaćao dividende u proračun. To je djelo palo u zastaru jer iz fonda nitko nije inzistirao na plaćanju. Ali sad kad je ukinuta zastara za pretvorbu i privatizaciju, znači to više nije u zastari. Naime, 94., 95., 96. i 97. godine Pastor je imao dividendu, isplaćivali su, ali normalno nisu uplaćivali ništa državi, Hrvatskom fondu za privatizaciju koji je imao u to vrijeme svoje dionice. Ukupno to je nešto preko 600.000 kuna. Sad to uzmete zatezne kamate, redovne kamate, to je daleko veći iznos. Nalaz državne revizije za neplaćanje dividendi odgovornim smatra i Domagoja Ivana Miloševića, tako da nije u potpunosti točno kako on s tim izvještajem nema veze. O svemu se oglasila i premijerka Kosor. Ako imate dodatne informacije o tome da je na bilo koji način prekršen zakon, bilo koji od hrvatskih zakona,
u slučaju Domagoja Miloševića. Ja vas molim da te podatke podastrete institucijama koje su za to zadužene. Jadranka Kosor možda nije upoznata s nalazom državne revizije, ali činjenica da je potpredsjednik vlade, kojeg je postavila kako bi privukao strane investicije i najavila kao uspješnog poslovnog genija, osoba koja je na čelu tvrtke privatizirane vlastitim sredstvima za korist nekolicine zaposlenika, prema mišljenju kritičara, trebala bi je zanimati. Reći da je bilo sve po zakonu, ukoliko se zakoni donose na način da se nekoga uništi, a drugome osigura monopol, i nije neki argument.